Dobar dan, ja sam doktorica Lea Galunić-Bilić i bavim se zračenjem limfoma. S obzirom da vidim da je pacijentima i općenito ljudima radioterapija dosta apstraktna, ovdje ću nastojati prikazati zapravo što je radioterapija i kako ona djeluje, kada se primjenjuje u liječenju limfoma i zašto i koje su nuspojave i kako se njih može smanjiti ili spriječiti. Znači, u radioterapiji se koriste X zrake. One spadaju pod spektar elektromagnetskog zračenja jednako kao i vidljiva svjetlost. Samo što vidljiva svjetlost čini jedan uski dio tog elektromagnetskog zračenja, a na jednom kraju tog elektromagnetskog spektra se nalaze X zrake koje imaju znatno manju valnu duljinu i time puno veću energiju nego što ima vidljivo svjetlo. Zato mi njih ne vidimo, ali sa većom energijom dobiva se veća prodornost X zraka u tijelo. Danas te X zrake mi dobivamo umjetno, odnosno proizvodnjom u aparatima koje nazivamo linearnim akceleratorima. Linearni akceleratori, u njima se X zrake proizvode na način da se elektroni ubrzavaju do prilično visoke energije i zatim ti elektroni udaraju u metu. Pri tom sudaru elektrona i mete otpušta se visoka energija u obliku tih fotona, odnosno X zraka koji se dalje onda uz pomoć sustava u aparatu usmjeravaju prema pacijentu, odnosno prema tumoru kojeg zračimo. Osim tih fotona, ovi elektroni koji se ubrzavaju se također koriste u liječenju limfoma i to u principu u situacijama kad je potrebno površinski izliječiti tumor koji se nalazi na površini do maksimalno 3 cm dubine. Od čestica se još koriste i protoni. To su velike pozitivno nabijene čestice i za njih trebaju puno veći linearni akceleratori, pa je njihova proizvodnja izrazito komplicirana i skupa i onda se oni upotrebljavaju samo u velikim centrima i uglavnom za liječenje bolesnika zapravo za liječenje tumora dječje dobi i eventualno tumora koji se nalaze u blizini kralježnične moždine. Kada X zrake uđu u tumorsko tkivo, one mogu uništiti tumorske stanice na dva osnovna načina. Jedno je direktno, a to je da uništavaju dvostruku ovojnicu DNA. Kad se dvostruka ovojnica prekine, stanica ne može prenijeti informaciju na svoju stanicu kćer i zbog toga ona umire na posljetku. To je direktnim načinom, a indirektnim načinom je da X zrake ulaze u stanice, odnosno djeluju na vodu koja se nalazi u okolici stanica i od vode nastaju slobodni radikali koji su izrazito reaktivni i onda oni reagiraju sa svime što se nalazi uokolo i uništavaju tumorske stanice, pa stanica na kraju umire. Ova doza koja se primjenjuje u liječenju limfoma od 30 grea, mi ju podijelimo u 15 frakcija. Zašto je bitno zračiti svaki dan 15 radnih dana? Prvo, iz razloga tumora, odnosno ta skupina malignih stanica ne nalazi se uvijek u fazi ciklusa koji nam je pogodan za zračenje, jer stanice koje se dijele su najosjetljivije. Znači, ako jedan dan uništimo skupinu stanica koje se dijele, ostaće još uvijek one stanice koje su bile u fazi mirovanja. Sa zračenjem one postižu ulazak u fazu mitoze, odnosno u fazu dijeljenja, tako da ih onda drugi dan možemo uništiti. I zapravo sa svakodnevnim zračenjem uništavaju se ove stanice koje su stalno u fazi dijeljenja dok se u potpunosti ne unište. Drugi razlog zašto se zrači svaki dan su zdrave, odnosno normalne stanice koje se nalaze u okolici, odnosno u blizini tog tumora, koje su slučajno pogođene sa zračenjem, ali one imaju puno bolji i učinkovitiji model oporavka stanica, odnosno popravka oštećenja koje nastaju, tako da njima omogućavamo u toj pauzi bolji oporavak. I sada kada i zašto se primjenjuje radioterapija u liječenju limfoma? Prvo, znači, može se primijeniti samo radioterapija bez kemoterapije i to u ranim stadijima Hodgkinovog limfoma limfocitne predominacije i u ranim stadijima limfoma, non-Hodgkinovih limfoma niskog radosa, to su indolentni limfomi, odnosno folikularni i marginalne zone. Bit ovih ranih stadija je u tome da se tumor nalazi sa jedne strane dijafragme i mi jednim volumenom možemo obuhvatiti to tumorsko tkivo. Znači, kako radioterapija je lokalna
lokalno liječenje. Znači ako se zrači područje vrata, onda će radioterapija djelovati na područje vrata, neće djelovati na recimo prepone. Osim toga, zračenje ima smisla i kod bolesnika koji su refraktorni na kemoterapijsko liječenje, odnosno ako je to lokalizirana tumorska masa koja ne reagira na kemoterapiju ili ukoliko bolesnik ima lokalni recidiv. Postoje brojne studije koje su pokazale dobro preživljenje bolesnika nakon primjene samo radioterapije i ovo je za folikularne limfome gdje se postiže 10-godišnje preživljenje od preko 60%, i bolesnici su uglavnom bez relapsa. Ako se relaps javlja, ono nastaje uglavnom izvan mjesta zračenja. Najčešće se ipak radioterapija primjenjuje u kombiniranom modalitetu liječenja, znači kod bolesnika koji dobivaju kemoterapiju. U ranim stadijima bolesti i Hodgkinovog i non-Hodgkinovog limfoma radioterapija dovodi do manje recidiva, dovodi do značajno bolje tumorske kontrole bolesti i produlje ukupno preživljenje. Također omogućava se i da bolesnici prime manje kemoterapijskih ciklusa pa da se onda dodaje zračenje, što prikazuje ovaj graf koji uspoređuje kod bolesnika 3 ciklusa CHOP-a plus radioterapije u odnosu na 8 ciklusa R-CHOP kemoterapije, gdje su ukupno preživljenje i preživljenje bez povrata bolesti podjednaki, iako se primjenjuje značajno manje kemoterapije, ali se dodaje radioterapija. Ukupno preživljenje kod Hodgkinovog limfoma u ranim stadijima također se pokazalo da je bolje ukoliko se zrači nakon provedene kemoterapije. U uznapredovalnim stadijima, znači to su u bolestima kada se tumor nalazi s obje strane dijafragme ili zahvaća koštanu srž. S obzirom da je radioterapija lokalno liječenje, obično se ne može pozračiti sva područja, ali zato zračenje masivne bolesti na početku bolesti, znači ako zračenje tumorskih masa veličine veće od 7,5 cm, zračenje ekstranodalnih sjela bolesti, odnosno ako bolesnik ima zahvaćene kosti, sinuse, želudac i zračenje u slučajevima slabijeg odgovora na kemoterapiju ima smisla, odnosno produljuje preživljenje kod bolesnika i u non-Hodgkinovim limfomima i u Hodgkinovom limfomu ukoliko su znači ti bolesnici zračeni, a ne primali samo kemoterapiju. Nus pojave zračenja uglavnom možemo podijeliti u 2 osnovne skupine, to su akutne i kasne. Akutne nus pojave su one koje se javljaju za vrijeme zračenja, uglavnom su one manje nego kemoterapije i one nastaju zbog oštećenja stanica koje se brzo dijele i vrijedi za njih čim će biti veća doza, tim će biti veće oštećenje, odnosno čovjek će jače osjetiti rezultat zračenja. I bitno je da su te nuspojave reverzibilne, znači kad zračenje prestane, nuspojave će se povući. Danas najčešće nuspojave koje imaju bolesnici su bol kod gutanja, recimo kod zračenja područja vrata i kod zračenja područja mediastinuma i eventualno može biti mučnine ako se zrači područja abdomena ili zdjelice. Veći problem nam stvaraju kasne nuspojave i na njih se treba dosta jako obratiti pažnja. Znači to su nuspojave koje se javljaju nekoliko mjeseci od završetka zračenja. Problem je u tome što one mogu biti teške i ireverzibilne, odnosno kada nastanu ne mogu se više vratiti, odnosno organ se ne može više popraviti. Nastanu zato što se oštećuje ili parenhim organa, oštećuje se i vezivno tkivo i krvne žile. I tu najveći problem su uvijek predstavljale bolesti srca koje nastaju nakon zračenja i sekundarni tumori. Međutim, kako bismo izbjegli te kasne nuspojave, postoji nekoliko načina šta se može. Jedno su istraživanja da se izbjegne zračenje ako nije neophodno. Drugo je bolja dijagnostika, znači taj PET-CT je zapravo napravio revoluciju čak i u zračenju, zato što vrlo je jednostavno i lako pozračiti područje koje svijetli. Sa boljim tehničkim napretkom u radioterapiji se omogućilo stvaranje puno manjih polja, znači puno preciznije zračenje onoga što treba zračiti, a istovremeno uz maksimalnu poštedu zdravog tkiva i osim toga smanjila se doza. Prema ovim istraživanjima, znači
Znači, čim je manja doza, bit će manja vjerojatnost pojave sekundarnih tumora. Isto tako, vidi se da i bolesnice koje su imale manje polje zračenja, odnosno ako je zračen samo mediastinum, rizik od pojave sekundarnog karcinoma dojka je skoro jednaka kao i kod opće populacije u odnosu na one bolesnice koje su prije bile zračene velikim poljem, odnosno tim mantle fieldom gdje se zračilo i vrat, i mediastinum i obje aksile. Danas, znači, mi slijedimo ove smjernice koje je izdao Međunarodna grupa za liječenje limfoma, znači gdje su značajno smanjene i dane upute kako zračiti, kojim dozama i kolikim volumenom zračiti bolesnike. Uglavnom, kao zaključak mogu reći da znači, još uvijek postoje brojna istraživanja koja pokazuju važnost radioterapije u liječenju limfoma. Bitno je da su se značajno smanjile doze zračenja, značajno je bolja tehnika liječenja, manja su polja koja se zrače, tako da se zapravo sad više manje niti ne očekuju nuspojave ili eventualno samo minimalne. Hvala lijepa.